dan. Dobrodošli na još jednu redovnu konferenciju za medije, gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika grada Zagreba. Krenut ćemo danas sa zamjenikom Lukom Korletom. Hvala Vinka, lijepi pozdrav. Jako mi je drago da mogu saopćiti da smo izabrali novog ravnatelja Zavoda za prostorno uređenje grada Zagreba. To je ključna institucija za planiranje, za prostorno urbanističko planiranje i njenim kadrovskim pojačanjem nadamo se velikim pozitivnim pomacima u njenom poslovanju. Zavod doživljavamo kao jedan od gradskih ureda i ravnatelj zavoda je prisutan na redovitim tjednim koordinacijama pročelnika gradskih ureda. U tom smislu sa zavodom usko surađujemo i zato nam je ovaj izbor itekako bitan. Nikša Božić je diplomirani inženjer arhitekture, ovlašteni arhitekt urbanist sa 20 godina iskustva u prostornom i urbanističkom planiranju. Do sad je bio zaposlen u jednom projektnom birovu u Zagrebu koji se bavi prostornim planiranjem. Osim projektantskog rada, sudjelovao je i u nastavi na Arhitektonskom fakultetu i objavio je niz stručnih i znanstvenih radova i publikacija. Pošto da ćemo ovaj tjedan govoriti o otpadu i o novom modelu naplate odvoza otpada u gradu Zagrebu, ali ćemo govoriti i o problemu koje imamo u odvozu otpada trenutno u gradu Zagrebu. Što se tiče uvođenja novog pravednijeg modela naplate komunalnog otpada, ja ću podsjetiti da je to jedan od najambicioznijih projekata uopće da se išta mijenja u sustavu otpada u gradu Zagrebu u zadnjih 20 godina, da Zagreb je jedini veliki grad u Hrvatskoj koji je krenuo u drugačiji sustav naplate, kako bi on bio pravedniji, kako bi se doista naplaćivao odvoz otpada prema količini neodvojenog, odnosno miješanog otpada. Što se tiče nove odluke, ona je u skladu sa novim zakonom o gospodarenju otpadom, međutim, svi drugi veliki gradovi su odlučili se više manje zadržati isti zapravo model naplate, gdje je ovaj varijabilni dio na neki način procjena, a ne stvarna količina odloženog miješanog komunalnog otpada, to jest neodvojenog otpada za recikliranje i sortiranje i kompostiranje. U tom smislu svi veći gradovi poput Splita, Rijeke, Osijeka, njihove odluke po novom zakonu i dalje nisu stupile na snagu, a nemaju promjene. U tom smislu, mi kada smo u veljači donosili odluku na gradskoj skupštini, odnosno kada smo je predlagali na gradskoj skupštini, ja sam tada rekao da je 1. srpnja ambiciozan cilj, međutim da je ambiciozan cilj nužan kako bi se mobilizirali svi od građana, odnosno predstavnika stanara više stambenih zgrada do gradskih poduzeća i gradske uprave kako bi se krenulo u ovaj dosta ambiciozan projekt. Imamo neki desetak paralelnih procesa na kojima radimo i u tom smislu, s obzirom na te procese, s obzirom na ono što smo predvidjeli kako će stvari trajati, želimo da novi sustav bude dobro pripremljen, a imajući na umu ove ambiciozne ciljeve koje smo postavili, ono što mogu najaviti da ćemo ići na odgodu novog sustava naplate odvoza otpada do 1.10. Ponovit ću još jedno. Drugi veliki gradovi, tamo odluke još nisu stupile na snagu, a nemaju nikakvu promjenu. Mi radimo najopsežniju promjenu zadnjih 20 godina u sustavu otpada u gradu Zagrebu. Što se tiče identifikacije javnih površina za smještaj bokseva, mi smo 3 puta produžavali poziv građanima, odnosno predstavnicima više stambenih zgrada, kako bi nam se prijavili ukoliko smatraju da nemaju mjesta za smještanje spremnika na njihovu parcelu, više stambene zgrade bilo unutra ili vani, ali na njihovu parcelu, kako bi se vidjelo da li će dobiti dozvolu da postave boks na javnu površinu. Sada imamo dovoljno konačno prijava, znači to je negdje oko 4000 i radi timovi, imamo 10 timova koji svakodnevno obilaze sve te više stambene zgrade i definiraju da li je moguće postaviti boks, a ako je, gdje ga se može postaviti, to se definira odmah u timovima koji imaju predstavnike javnih površina, predstavnike ljudi za zelenilo, predstavnike ljudi za promet, same čistoće, mjesne samouprave itd. Isto tako imamo i podzemne spremnike, imat ćemo uskoro u srpnju ne samo prve nadzemne bokseve na javnim površinama,
više stambenih zgrada, nego ćemo imati isto tako i pilot projekte podzemnih spremnika u strogom središtu grada, jer znate da u strogom središtu grada ne možemo, odnosno ne želimo davati dozvole za postavljanje PIXSELL-a s obzirom na vizualni identitet povijesne jezgre i s obzirom da to isto tako nije uobičajeno niti u drugim europskim metropolama, nego su uobičajeni podzemni spremnici. Međutim, cijeli taj proces nalaženja lokacija, tim se isto paralelno bavimo, s obzirom da moramo naći lokacije koje nemaju nikakvu podzemnu infrastrukturu, znači nikakve vodovodne cijevi, nikakve plinske cijevi, nikakve električne kabele, nikakve telekomunikacijske kabele, što nije lako u Gornjem Donjem gradu. I sada smo nekih 20 lokacija nađenih koje su čiste, a s pilot projektima, znači u gradnji podzemnih spremnika, ćemo kažem, će biti vidljivo u srpnju. Dobar dio toga, s obzirom da radimo ove obrade podataka i timovi izlaze na teren, dobar dio tih spremnika će se maknuti sa javnih površina. Onaj dio koji neće, će, kažem, morati biti u boksevima i vjerujemo da će to biti jedan od ključnih koraka da konačno ovaj nered u gradu koji je već godinama stane. E sad, ono što je isto tako činjenica je da u zadnje vrijeme imamo problema sa odvozom mješanog, zapravo odvozom otpada. Tu se poklopilo nekoliko stvari i to je isto jedan od razloga zašto želimo to potpuno se stabilizirati prije nego što, znači stabilizirati u potpunosti stari model prije nego što krenemo sa novim modelom. Tu se poklopilo nekoliko stvari. Kao prvo, 5 godina nije kupljen niti jedan novi kamion u čistoći, znači 5 godina niti jedan. Imamo stari vozni park, isto tako se teško dolazi do rezervnih dijelova, o čemu sam više govorio i za druge situacije kao što je u Zetu, tako isto i vrijedi za kamione u čistoći. I s treće strane imali smo proces utvrđivanja viška u administraciji u Zagrebačkom holdingu, uključujući i čistoću. I nudili smo onom višku ljudi u administraciji operativna radna mjesta, kao što su ona u čistoći komunalnih radnika. U ovakvom sustavu gdje imamo vrlo visoku radni intenzitet posla, najmanji nedostatak u kapacitetima se vidi. To je apsolutno jasno. Dakle, ovo je specifična djelatnost, sakupljanje, odnosno davanje javne usluge sakupljanja komunalnog otpada i nešto što se tiče svakog od nas kao korisnika. Što se tiče radnih kapaciteta, kao što je gradonačelnik rekao, u mehanizaciju se dugi niz godina jednostavno nije ulagalo. Nama se sad poslije toga dogodio i jedan val kvarova koje nastojimo sanirati u što kraćem roku. Sa tako šarolikim, dosta starim voznim parkom, ja mislim da svi kao korisnici vidite kakva su to vozila, neka od vozila su čak iz sredine 90. godina, uistinu je užasno teško predvidjeti kakvi će biti kvarovi. Međutim, evo mogu reći, nekakvi pomaci su napravljeni, holding je stabilizirao svoje financijsko poslovanje i mi imamo sad puno bolji odnos sa dobavljačima rezervnih dijelova, i čak unatoč njihovim poteškoćama po pitanju logistike, sirovine iz kojih se ti dijelovi stvaraju, porasta cijene energenata i naftnih derivata, mi napokon imamo jedno skladište koje je u optimumu i to nam više nije problem. Međutim, naravno, efekti toga će se vidjeti tek kroz neko vrijeme.